čak 10% bodova. Zašto je to bitno? Znači, evo tu na ovom drugom grafu možete vidjeti je i da nakon ovih predloženih poreznih izmjenama kojima se napokon ide u dobrom smjeru da se rasterećuje se rad, a istovremeno se zapravo ta migracija radi na štetu, znači oporezivanja nekretnina i dohotka od nekretnina. Vidimo da je i dalje efektivna porezna stopa na rad je višestruko viša. Dakle, čak 6,5 puta je više u odnosu na efektivnu poreznu stopu na kratkoročni najam. Tako da to je nešto gdje imamo puno posla u budućnosti. Hrvatska također mora imati dugoročnu konkurentnu cijenu energenata. Dakle, prema podacima Eurostata, mi vidimo da zadnjih dvije godine hrvatska poduzeća sa potrošnjom iznad 2000 kWh znači plaćaju cijenu električne energije koja je iznad prosjeka Europske unije. Zašto je ovo bitno anulirati, odnosno smanjiti ili biti bolji od prosjeka Europske unije? Prije svega, ako želimo privući značajnije investicije u naše gospodarstvo koje će ujedno otvoriti i više radnih mjesta. Tu je također prikaz da u odnosu na 2019. godinu Hrvatska je također pri vrhu onih članica Europske unije, pogotovo na istoku, koje su zabilježile relativno jednu od najviših stopa rasta cijene električne energije, a i među rijetkim smo članicama Europske unije, gdje suprotno ekonomskoj logici kod poduzeća plaćaju skuplje veleprodajnu cijenu struje u odnosu na ono što stanovništvo plaća kao malo poduzeće. Efikasno i učinkovito pravosuđe, ponovit ću, trebalo bi biti štit naše ekonomije. Prema zadnjim podacima o strane Europske komisije, hrvatski sudovi su prema procesuiranju sporova najsporiji. Prije od prilike godinu dana kad su rađena ta istraživanja bili su predzadnji, a sada na nas je prestigla i Italija koja je bila na najgora. Dakle, mi smo ovdje iznijeli nekih 15 preporuka koje se tiču poboljšanja prakse i u zemljišnim knjigama i u centralizaciji sudskog registra i po pitanju radnih sporova, parničnih ovršnih i stečajnih postupaka. Ali ono što tu tako također treba kao nadogradnju spomenuti je da Hrvatska treba kvalitetno završiti donošenje adekvatnih procedura za sprečavanje pranja novca, jer zbog toga smo na tzv. Sivoj listi zbog koje nas dio investitora zaobilazi. Pa je logično u tom smjeru jedna od kupovih preporuka u našem kupovom kompasu je da se primjerice prodaja nekretnina može raditi samo preko tekućeg računa po uzoru na najbolju praksu koju je Njemačka uvela prije nekoliko godina, a i neke druge članice Europske unije i nekoliko godina prije. Odlična nadogradnja svemu ovome bi bilo snažnije domaće tržište kapitala. Dakle, naš sustav, naš financijski sustav je kao i financijski sustav većine članica Europske unije je izrazito bankocentričan. Dakle, ono što nama fali kao dobra nadogradnja je razvoj ostalih segmenta. Prije svega fondova sa privatnom ponudom koji financiraju rizični kapital. Iako se radi o relativno malim iznosima, njihovo jačanje je bitno zato što je znači, dugoročna istraživanja pokazuju da $1 uložen u inovacije, odnosno razvoj, donosi prinos do razine čak od 9 dolara, iako mnogi projekti propadaju. U tom smislu smatramo da je prioritet jačanje upravo platforme za taj novi oblik investitora, zato što njega imaju sve zemlje koje zapravo teže razvoju high tech, high skill i high wage gospodarstva. Hrvatsko tržište kapitala, dakle tu je akcent na našoj zagrebačkoj burzi,
te je, znači ona bi trebala imati za cilj dostizanje statusa tržišta u nastajanju. Dakle, to je da se značajno poveća likvidnost, odnosno prethodno povećali u segmentu trezorskih zapisa, ali ono što je puno bitnije za razvoj tržišta je da se stanovništvo više uključuje i u i ovaj dionički segment našeg tržišta. U tom smislu dvije mjere mogu dati, ajmo reći, dobar poticaj, a to je listanje državnih kompanija na Zagrebačkoj burzi. Paralelno s time ide i jačanje korporativnog upravljanja koje te firme moraju zadovoljiti. I ono što je također bilo spomenuto, a mi podržavamo, to su investicijski računi građana sa poreznim olakšicama. I zadnje područje, a mada ne i najmanje važno, je zapravo specijalizacija na principima korporativne vrijednosti. Mi smo u punktu zapravo ovdje identificirali koja su to dva glavna kriterija, to je ono kada je naša djelatnost mjereno, znači mjeren je udio u dodanoj vrijednosti ekonomije iznad prosjeka Europske unije s jedne strane, a kada gledamo kao drugi kriterije da u razdoblju od unazad 7 godina realni rast produktivnosti je brži od prosjeka Europske unije, onda su to valjda naše komparativne prednosti. Tu je istaknuto samo nekoliko od njih, ali mislim da ima puno potentnih niša u našem gospodarstvu i o tome možete zapravo vidjeti više u našem kupovnom kompasu, odnosno dijeloj knjizi za sljedeću godinu. Na kraju samo želim reći da bi nam zajednički cilj svima trebao biti standard na razini prosjeka Europske unije ili iznad njega, koji glavno uporište ima upravo na realnom rastu produktivnosti. Kako to postići? Znači, samo ću kratko rezimirati glavne poruke iz onih 7 glavnih područja koje bih želio da ponesete sa vama nakon ovoga eventa. Da fokus, ali apsolutni fokus, stavljamo na mjere koje se tiču olakšanja uvjeta privatnih investicija. Naročito onih u istraživanja, razvoj i inovacije. Hrvatska je tu, znači, po pitanju poticaja za inovacije i istraživanja podigla je određene poticaje, međutim, mi smo i dalje, pogotovo u segmentu malih i srednjih poduzeća, oko 2,5 puta ispod prosjeka OECD-a. A da ne kažem da smo i do 3 puta ispod prosjeka najbolje članice OECD-a. Moramo nastaviti voditi što aktivnije politike na tržištu rada i one se prije svega tiču aktivacije mlade radne snage. Također trebamo izjednačiti porezni teret prema različitim oblicima prihodovanja i kontinuirano smanjivati parafiskalne namete. Kao i svaka moderna ekonomija, Hrvatska treba jačati digitalnu infrastrukturu, a da bi ubrzali zelenu tranziciju, potrebno je hitno odblokirati čak 2600 megawatt sati investicija u obnovljive izvore energije. Kada bismo to završili, pokrili bismo od otprilike 50% potreba stanovništva za električnu energiju. Hrvatski poduzetnici moraju nastaviti također integraciju globalne lance vrijednosti. Kao mala i otvorena ekonomija, zapravo mogućnost drugu nemamo. Dakle, moramo snažno jačati trgovinsku razmjenu sa svijetom. Onaj recimo sektor koji je u tom pitanju napravio nakon turizma najveći iskorak, to su informacijske tehnologije. Na koncu, mislim da moramo jačati sa usklađivanjem, odnosno jačanjem veze između tržišta rada i obrazovanja. O tome sam već više pričao, pa ne bi duljio tu. I na koncu, mislim da moramo jačati instrumente za financiranje naše ekonomije. Dakle, ne samo, znači imamo vrlo razvijeno bankarski financijski sustav, ali moramo razviti i druge oblike istraživanja.